Dragi gledalci, danas vam predstavljamo Dunju Beraković, mladu pijanistkinju, nastavnicu klavira. Nalazimo se u Novim Banovcima, u njenom radnom prostoru. Dunja ima tek 23 godine na master studijama je završila si uh, osnovne studije sa nevratnim prosjekom 9.95 i to još pre dve godine, čini da mi se. Pre godinu dana. Znači sa 22 godine. Čestitam ti. I kaže nam kako kao akademski muzičar tako rano si postala, kako se osjećaš, kako si krenula, vratno si ranije krenula u celu tu priču sa muzičkom školom. Da, ja sam krenula uh, sa muzičkim obrazovanjem sa nepunih šest godina. Upisala sam muzičku školu Kosta Manojlović u Zemunu. A, i bila sam praktično tri godine mlađa od uzrasta koji je očekivan. Uglavnom, deca polaze treći razred um, osnovne škole i tada kreću u prvi razred muzičke škole. Ja sam krenula već sa nepunih šest godina u prvi razred muzičke škole i um, obnovila sam jednu godinu niže škole kako bih se izjednačila kasnije i jednu godinu srednje škole i opet sam godinu dana ranije upisala akademiju. Dobro, a otkud sa šest godina? Da li si imala instrument u kući, da li je neko od tvojih svirao, bavio se muzikom na bilo koji način, kako mala si bila šest godina možda... I ne, pismeno u, u Novim Banovcima je bio jedan tamburaški lokalni orkestar koji je vodio jedan divan čovek, Adam, i uh, moj brat je išao kod njega, učio je da svira tamburu čisto onako uh, za sebe i to je bilo jedno lepo druženje pre svega vikendom, to su bili grupni časovi i zahvaljujući njemu uh, moji roditelji su saznali da imam sluha i on je predložio da uh, odem i da probam da upišem muzičku školu da, eto, da misli da je to za mene. Razla si živiš u Novim Banocima. Tako je. Ovdje si išli u osnovnu školu. I bila si odličan, čak? Vukovac? Da. Tako. Kako se iskljuđivalo, ako se sjećaš, kako je to izgledalo u to doba? Bilo je jako nezgodno zato što škola je u Zemunu, ja živim u Novim Panovcima, onda su me roditelji non stop vozili, klavir sa ufeđe, bilo je dva puta nedeljno, kasnije tri puta nedeljno kad su uveli hor. Već u sedmom razredu osnovne škole ja sam upisala prvi razred srednje muzičke škole, tako da a, tu je a, mnogo novih predmeta uvedeno, samim tim i više vremena je podrazumevao moj boravak u školi, tako da sam a, u sedmom razredu počela da putem autobusom jer sam morala da se snalazi, jer roditelji nisu baš mogli samo da, da, me voze skoro svaki dan. Dešavalo se čak da pre podne budem u Zemunu u školi, popodne dođem ovdje, kasnim na prvi čas i popodne se, odnosno uveče, se vraćam na e, nastavu hora. Tako da je bilo jako, jako zahtjevnih dana, ali eto sve kad se nešto voli i kad imamo neki cilj, mislim da, da je mnogo lakše. Pa, dobro, bila si ja generacija srednje muzičke škole, znači da. je to tek bilo tako tiče ne znači da si samo stizala, nego si odlično to stizala. Jeste, pa eto, tako me put vodio. uživala sam u tome, perfekcionista sam po prirodi, što ovaj, mogu da što kažem... Što ti samo da, otežava stvari, otežava mislim. Otežava stvari i mislim da je često uh, destruktivan perfekcionizam, ali radim na tome i eto, to je neka moja lekcija koju treba da naučim. I na fakultetu si dobijala nagrade... Da. Kao najbolju i nekim interpretacijama. A, nekim. Sada, prošle godine sam dobila dve nagrade. To su za najbolju izvedenu sonatu, za najbolju interpretaciju sonata na godišnjem ispitu i za najbolji prosjek iz glavnog predmeta. A u srednjoj školi si vjerojatno imala takmičenja? U srednjoj školi sam i u nižoj i u srednjoj školi sam mnogo takmičenja. Ovaj, učestvovala sam na mnogim takmičenjima. Imam dosta nagrada, ali sad ne znam više koliko preko 30 sigurno i državnih i međunarodnih, tako da eto, to je neki put koji svi moramo preći kako bismo se negdje probili i, i napredovali kao izvođači da, da li se sjećaš koliko si u to vreme vežbala? Mislim, kad netko počinje, koliko bi trebalo? A, to koliko je, si vežbala kao mala? To je naj, uh, najmanje omiljeno pitanje za mene. Ako me pitate, naj, uh, najviše me iznervira kada me netko pita koliko vežbaš. Ne znam koliko vežbam i nikada nisam imala uh, neko vrijeme određeno za vežbanje. Jednostavno... Uh, zavisi od zahtjeva kompozicije, od ostalih obaveza, od toga, ne može se reći sada ne znam 5 sati je 5 sati za sve, nije svako isti, ne treba svakome isto, ne prije svakome isto i eto ja prosto ne gledam na sat, ne, ne merim, ne merim vreme i ne znam da vam odgovorim ni tada koliko sam vežbala ni sat. Dobro, ali si rekla 5 sati, to je dnevno. Ne, to sam rekla Dobro, kao primjer, prosto ne, ne znam, ne vežbam toliko. Mm -hmm. Dobro, pa zahtjevno je u svakom slučaju kao i neka vrsta treninga, ali treba dosta vremena provoditi s instrumentom da bi se postavlja tehnika, a ovo je sve ostalo što o čemu ti pričaš i razumevanje kompozicije i yes. tako to dalje, to je neko malo nešto drugačije, yes. ali nisu sva deca raspolažena za to, mislim netko koja jeste, tako, tako je. da... U suštini treba taj proces vežbanja učiniti što zanimljivijim, jer to je nešto što se i voli i ne voli. E, imamo delove vežbanja koje obožavamo kad osjetimo neki napredak, e, to je jako lepo osjećaj, ali opet nekad se desi da nam nešto ne ide i tada mislimo da ne volimo vežbanje i da ne želimo da vežbamo. Tako da to ta potpuno normalno, treba prihvatiti. To i svojim đacima govorim, ne možete svaki minut svog vežbanja voleti i to je normalno. Eto, kad nešto zapne, dajte da razrešimo, nađite neku zabavu u tom procesu i onda je sve lakše. Kako se prihvatila te uspehe od malih nogu? Dobila si društvene priznanja, ako uzmemo da su stipendije, fonda za mlade talente, pa onda nagrade opštinske, kako možemo nazvati ono što je jednokratna pomoć ili kako se zove iz naše opštine i zemljske, to su ipak društvene priznanja za tvoje rade. Da, pa cenim ih jako, poštujem to što je naša država prepoznala nekoga koji ko je talentovan, kao i svu ostalu decu. Jako sam srećna da sam dobila dva puta dositev za studente, to je i maksimalan broj puta ujedno za osnovne studije i jednom i za master studija. Sam dobitnik obe stipendije dositeja. Uh, prije toga sam također od Fonda za mlade talente na više puta za takve uspjehe na takmičenjima. To je već neka druga stvar u toku školovanja, ali dositeja kao nagrada za studente je jednostavno prestižna stvar. Išla si na master klas u više navrata? Uh, da, to u stvari nisu studije, to su masterski kursevi koji uh, su uh, eto, neki tip usavršavanja, da kažem, jednokratnog. Nisu, ne podrazumijevaju nikakve studije, nikakva diplomiranja, već recimo neki renomirani pijanista dolazi i on drži majstorski kurs i vi se prijavite ili vas škola prijavi, sad to ima više sistema i onda imate tu čast da radite sa jednim velikim pijanistom koji vam pomaže da taj program koji trenutno svirate dovedete na višinju. Pomeni neka imena s kojima si radila, mislim, na čije si ovaj kursevi išla. Natalija Trul, recimo, A, Lidija Bizjak, imam dosta imena, sad ne bih baš da, da nabrajam, ali... U komu smislu su ti značili? Značili su mi zato što uh, mi kada uzmemo neki veliki težak program, uh, mi se tim programom prvo upoznajemo, se čitamo tekst, uh, dovodi ga na, ga na viši nivo uh, i onda taj program treba da se izvodi. E sad, uh, recimo u srednjoj školi, to su naravno teži programi i oni se uglavnom duže rade i uh, vi ćete taj program koji spremate svirati na raznim takmičenjima, raznim nastupima. Uh, na svakom master klasu vi ćete otkriti nešto novo, neku perspektivu dugu ćete čuti od uh, nekoga, nešto će vam se javiti, neka nova ideja, otkriće vam nešto, lakše će vam nešto. A prosto to može služiti za taj program, ali može i za ubuduće. Imamo neke trikove koje nam neko otkrije i služe nam za uvijek ih pamtimo, tako da eto i to je nešto što se može dogoditi. Trikove. Da. <laughs> Dobro. Ima i toga muzici. Muzičke, Muzičke da, ove, da, da, neke trikove koje sad jasno. nije lako da objasniti. Da. A gdje si sve nastupala? Mnogo nastupa i za tebe već. Pa jeste, najviše sam nastupala na teritoriji Beograda, pošto mi je prosto tu bila uh, škola. A eto, kolarče, velika sala Kolarčeve zadužbine, galerija Kolarca, uh, Beogradska filharmonija, um, studentski kulturni centar, um, Adrium Narodne biblioteke u Beogradu, koji nažalost više nije otvoren za koncerte. Guarnerius, uh, i tako dalje, sve moguće sale svih muzičkih škola u Beogradu i eto, ne znam, ne padam neku tremu ne pred nasput Da, imam, pred, imam tremu pred nastup i ispit i uvijek ću imati i to je nešto sjajno, i ovaj. ne treba protiv Kako toga... Kako se manifestuje ta trema kod tebe? Ako je sjajno, ne e, sputavate onda znači? Da, e, ja sam prihvatila da je to deo našeg posla, ne treba se protiv nje boriti, i ni svojim džacima ne govorim nemoj da se bojiš, ma šta će ti trema, ne. Ja kažem imaš tremu i to je super. Budi uh -huh. srećna zato što meni ta doza nekog uzbuđenja, uh, dokle god ona nije destruktivna, je uh, zaista nešto fantastično. Ne parališete? Te... Ne, ne parališe, jako je bitno da ne parališe. Ne znajte se ruke ako, i ako, tako Ako parališe, na tome stvarno treba poraditi, ali ne treba, po mom mišljenju, uh, ići ka tome da trema potpuno nestane. Jer to je ipak, znate ka, kako odrastate, uh, vaša doza odgovornosti raste i sasvim je normalno da kada treba da izađete i pred ne znam koliko ljudi do, dokažete da, su, da, je, da je vredno što su oni tu uopšte, što su izdvojili vreme za vas, možda i novac, možda i mislim, uh, vi prosto imate tu dozu odgovornosti i to je nešto, nešto što je deo našeg posla. Et. Muzika je u najvećoj meri umetnost. Da li ste imali prilike da nastupaš u inostranstvu ili u nekim uh, sastavim u inostranstvu orkestrima? u orkestrima ne, zato što klavir nije instrument koji je de orkestra, ali može biti postoji... samo solista. Da. da, može biti samo kao solista. Ali ja sam nastupala sam u Makedoniji, nastupala sam u Beču na koncertu 2016. godine u Erbarsali i to je bilo jedno jako lepo iskustvo. Također trebalo je sada da idem ponovo za peč međutim zbog pandemije to je, to je, taj koncert je otkazan. Možda će biti nešto, možda neće, ali eto, to je. Pomenula se specifično sklavira, mnogi smatruju da je najkompletniji instrument, da je samo dovoljan i da je dovoljan za kamerne i ne samo kamerne prostore i za koncert, što nije slučaj za mnogo drugih instrumenta. Da. I u pripremi za ovaj razgovor si mi rekla da sviraš kamernu muziku. Jeste. Kako te izgleda s klavirom? Mislim, za, za gudačke kvartete, tako da je to jasno. To je jako ali interesantno. Ali interesantno je da to budu i dva klavira ili kako si Jeste, ovaj, to je jako interesantno. Jako volim kamernu muziku i bila sam u raznim sastavima. I, i zaista je sve bilo interesantno i mislim da je neophodno za uh, kompletiranje jednog muzičara. Um, za formiranje jednog profesionalca jednostavno je potrebno razvijeti i taj sluh dok sarađujete sa drugim kolegama. Trenutno sam u klavirskom duo i zaista uživamo u tome sa pijanistom i mojim verenikom, Ljubom Divcem. Tako da, eto, to nam je neki plan da sad da se bavimo malo više tom muzikom. Skoro smo svirali jedan zaista ozbiljan program, Satremena muzike i bilo jako lepo. Planiramo i neki koncert, tako da je to, bit ćete obavešteni. Dobro, dobro, interesantne te veze i lične i profesionalne, se to da. dobro usklađuje. <laughs> ja mislim da se jako dobro usklađuje. Ja mislim da je opet i to neko... Pretpostavljam uh... da ste istog nivoa obrazovanja što se muzike tiče? Ne, on tiče. je na doktorskim studijama, završio je no, no. drugu godinu, sada upisuje treću i pred svog kompletnog muzičkog obrazovanja. Ti si na master studijama, ja ne znam da li smo to studijama. pomenuli. Da. Na prvoj godini ili? Kod nas ima samo jedna godina master uh -huh, studija, dobro. tako da to radim na, na, na završavanju toga. Za dalje ćemo vidjeti da li, da li ću nastaviti, to ne želim. Pa koliko sad stepen uh, obrazovanja u tom smislu, kad ste već akademijski muzičari, utiče na vaš, recimo, izvođački potencijal? Da li to ne mora da ima Nema ves. više velikih razlika, zato što to više nije prvi razred niže škole i prvi srednje. Zaista to, te razlike su minimalne i vrlo zavise od ličnog sazrevanja, ličnog razvoja svakog pojedinca. Tako da ne možemo više deliti tako striktno na stepene, sad je ovaj, ovaj bolji, ovaj njih. Toga više prosto nema. To se negde gubi već na akademiji uh, i ne može se govoriti o tome. A da li već imam prilike da se čuje te do vas dvoje? Da, kažem, evo sad smo uh, spremili jedan divan program, svirali smo uh, na ispitu uh, za njegove uh, doktorske studije za drugu godinu i planiramo koncert, koncerte uh, sa ovim programom. Jedan kasnije, naravno, planiramo da spremamo nove programe i eto. A da li postoje posebne kompozicije za dva klavira? Da, da, postoje i za četiri ruke na jednom klaviru da. kada svira da, dvoje da. I, uh, i za dva klavira. Dobro, učestvala se u svojevrsnom uh, eksperimentu. Odnosno, da sam pitam još da li su to kompozicije novijeg datuma ili... Nisu ima. Čije, čije ima, su? Ima raznih kompozicije svih epoha. Uh -huh. Svih epoha. Zaista ima, ima, uh, opus je velik i zaista može uh, svašta zanimljivo da se pronađe. Uh, i sada kako, kako vrijeme prolazi sve više. Kamerna muzika mogla bih čak reći da postaje i pop popularnija na našoj akademiji postoji i kamerna muzika za doktorske studije, tako da to je recimo isto interesantno. I sad kako kažem vrijeme prolazi, dolazi do raznih obrada i popularnih kompozicija i čak i popularne muzike a, ili popularnih a, kompozicija klasične muzike. Tako da, a, eto, jako zanimljivo i naći te transkripcije novih datuma, ali naravno nekako uvek polazimo od onoga što je kompozitor imao kao ideju i zaista na, napisao za četiri ruke ili dva klasa. Dobro, to je tvoj master, master studija što su godinu dana. Jesi ti izabrala neku posebnu oblast ili kako to izgleda? Ne, nema oblasti. Imate da se opredelite za master kamerne muzike, solističke i nešto kao muzika i mediji slično. Ja sam se opredelila za solistički, za solističku, ovaj, master prosto koji je vezan za solističko nastupanje i Uh, ne planiram da, da upisujem master iz kamerne iako je i to moguće da se završe recimo dva, uh -huh. ali eto mislim da, da nije neophodan da uh, izuzetni pijanisti uh, koji su na uh, običnom da kažem masteru za, uh, mogu da sviraju i kameru muziku odlično, tako da eto to je nešto ako želite da malo dublje uđete u tu materiju, ali mislim da nije neophodno. Da, učestvala si ne... u svojom eksperimentu čini mi se. Kada se rekla da je kompozicija za 16 ruku, to je najmanje četiri klavira da. bilo. U... <laughs> jako je interesantno. Nije bilo četiri klavira, nego dva. Bilo je u velikoj sali Kolarčeve zadožbine Dobro. i to je Albert Lavinjak kompozicija koja je galop marš jako je interesantna, vesela, publika jako rado sluša. Prvo je to bilo za osam ruku, za jednim uh -huh. klavirom, to je četiri osobe. Bilo je bilo interesantno. To je guža. bilo u beogradu Filharmoniji. To je bilo Beogradski Filharmoniji. Čak smo imali i Uh, elemente glume, imali smo koreografiju, što je ve veoma interesantno I, i neki izlazak iz zone komfora za sve nas koji smo eto, jednostavno samo sviramo i ne razmišljamo o tome. E, tad je bilo i ajmo da probamo nešto drugačije, bilo interesantno uh, i posle smo taj projekat uh, malo uh, unapredili, da kažem, i uh, moja škola uh, Kostava Nadović je pozvala svoje bivše i uh, bivše đake i uh, tadašnje uh, Uh, uspješne džake da realizujemo taj projekat 16 ruku. Bilo je bila jako interesantno. Ima čak tak. i da se, da se pronađe snimak na YouTubeu. Da. da, to je prednost današnjice. Yes. Možda se vidi na drugim. Yes. Um, kako ti doživljavaš muziku koju sviraš? Postoje kompozitori koji su ti bliži. Šta je blisko tom senzibilitetu? a muzika je uh, negdje univerzalni jezik koji može iskazati apsolutno sve što mi osjećamo i zaista tako doživljavam kada izvodim zaista težim tome da, da iskažem svoje emocije, koje su naravno u skladu sa percepcijom kompozitorove ideje. Dakle, ne može u svakom delu, ne mogu sad reći. Ta moja osobina se izraža u muzici zato što od, vrst, od kompozicija zavisi šta, šta treba iskazati i, i naravno uvijek težim da što dublju emociju iskažem. I eto, to nas negdje i razlikuje. Zato, smo, zato je to umetnost. Dobro. Pa sada ne bude ono sasvim pitanje obično, ali i mora biti. Mislim, koji kompozitori su najbliži koga najviše voliš da, da interpretiraš? Da, ja bih više izdvojila epohu kompozitore, zato što eto, meni najbliži romantizam, to je nešto što ja najviše volim da izvodim. Uh, od kompozitora mogu napraviti par imena, to su Brahms, uh, Rahmanjinov, eto, to je nešto što... Oni su ja, Beethoven, za Beethovena jako volim, pogotovo ovaj, kasnije, kasnije opuse. Tako da eto, to je to nešto u čemu uživam. Naravno, kažem, opet uh, više bih se fokusirala na epohu kao, eto, na romantizam, nego na neko pojedino ime. Ko je tehnički ovaj najzahtjevniji za klavir? E pa sad zavisi opet od kompozicije, ne možemo da kažemo. Pa dobro, ko je na je ovaj, Svi romantičari nešto, su veoma zahtjevni, yes. mislim, da. uglavnom, da. Zaista tu ima mnogo obilje zvuka, slojevitost, tehnički zahtevi tu, prosto nema šta nema, eto. Tako da jeste negde sadržajno i, i uvek je kompleksno, kao što smo i mi kompleksni, zato i kažem, ta naša slojevitost izlazi kroz tu slojevitost muzike. Mislim da se na taj način izražava, tako da, eto. Ti se nastavnica klavira? Da. U muzičkoj školi? Tako je. rumskoj? Tako? Da. Teodor Toša tako? Ne, Toša I, i samostalno časove? I kako ti se to čini? Kako spostavljaš kontakt sa decom različitog uzrasta? Radim kao nastavnik klavira i kao klavirski saradnik, odnosno korepetitor jednoj nastavnici violine. A, tako da i to interesantno je to slušati mlade vijeliniste, čak male vijeliniste, ne bih rekla ni mlade, ovaj, i biti dio nekih njihovih nastupa i ispita. A, kao nastavnik, pa e, ovo je škola koja je samo niža škola, nije srednja škola, tako da što se tiče uzrasta, uglavnom su od trećeg do osmog razreda. Eto, snalazim se svako dete, priča za sebe, individua za sebe i stvarno smatram da je pedagoški rad također umetnost i da je kreativni čin. Pre svega, jer ne možete reći ovo je formula, to tako treba. Morate usput improvizovati, snalaziti se, smišljati, osmišljati i tako da, eto, i to je interesantno. Pa je li ti izazov da uspješ u tom smislu da nekog od svojih đaka pripremiš za neko takmičenje, pošto vi vrlo rano izlazite tako? u javnost. I... Da, to je interesantno s tim što ovaj, kada su početnici, ja nisam pristalica toga da, da ih odmah uh šaljemo na takmičenje, pogotovo u prvom razredu, ajde do drugog je ok, ali u prvom razredu zaista smatram da je on to nekako bas, baza, nešto su mali, nego uh, tu zaista treba uh, dobro, dobro postaviti stvari, uh, da tom djetetu zaista sve bude jasno, da ima dobru osnovu za dalje, da bi prelazilo program dalje, jer ukoliko se u prvom razredu naprave neki propusti, to kasnije dolazi do izražaja, do kraja, i zaista je nezgodno popuniti te, da kažem, rupe ovaj to je nešto najnezahvalnije što vas može znači ovaj, i bila sam u toj situaciji par puta zato i kažem eto, to je. a takmičenja i e, priprema djece za takmičenja to je interesantno na svoj način ali opet ima to još mnogih stvari koje su zanimljive. Dobro, tek se na početku, koliko, koliko dugo se nastavljaju? U školi, školi državnoj školi radim tek od, od prošle godine, zapravo godinu i evo sad koliko je prošlo od ove nove godine. Nisi još nijedno... godine. Da. Nisam, da, nisam izvodila na takmičenja, pošto kažem opet ne volim na početku to da radim i pre toga sam, eto imam neku, nekog svog pedagoškog iskustva, a ovog zvaničnog uh, godinu i nešto, godinu i polet. Znači, stiže se uporada da radiš i u školi i da pripremaš svoje koncerte, mislim, i svoje nastupe? Uh, stiže se, nije <laughs> najlakši posao, pogotovo kada imate i studije i vežbanje i putujete tamo-vamo i svašta nešto. Ovaj, vam I da li staneš u Banovcima? Stanem u Banovcima, ali sam često na relaciji Stara pazova Banovci, Beograd, tako da eto, akademija mi u Beogradu, tako da e, dosta, dosta vremena gubim u tom nekom putu, ali e, stiže se sve kad se hoće, opet kažem, dobra organizacija, e, postavljanje prioriteta i to je ključ uspeha. Dobro, da li nekad imaš vremena ili uopšte želju da sviraš nešto što je van e, tvog profesionalnog interesovanja, tako da kažem, bolje nešto što su lake note, zabavne muzike i sl. E, jako redko, ali dešava se. Ali eto, ne, ne često, do mora da se potrefi neko raspoloženje, neka pesma da mi se baš dopadne, pa uzmem, skinem je za sebe ali ništa, ništa javno i prosto ne nastupam sa tom vrstom muzike. Ne, ne mislim da nastupaš, nego u nekom svom užem krugu nekog društva ili nešto, mm, ne. Ne, uglavnom onako sama za sebe, to skinem neku pesmu u posluku, ne. nešto što mi se dopada u tom trenutku, ali nisam okupirana time, da kažem, nije mi to u fokusu. Dobro, a da li imaš još neke interesovanje, stižeš da se baviš možda nečim u neko slobodno vrijeme, ako ga uopšte ima? Da, ili sve pa, ispunjava i imam, imam dosta i interesovanja, uvek sam ih imala, volim dosta da, da čitam knjige, volim da treniram, volim... A mogu zapitam pitam šta, šta treniraš? Volim. Nešto specifično? Im. Pa treniram nešto što se zove funkcionalni trenizi, u suštini ništa previše određeno, više za onako kondiciju celog tela i to mi je trenutno Aha. što treniram, sad to se isto mijenja s vremena na vreme. Um, imam, bolim, volim čak da slikam, volim da malo, eto, da sad moji roditelji ovaj, su amateri, ali imaju jako lepe slike, tako da eto, to je nešto što sam isto gledala još od malih nogu i eto, ne znam, volim svašta nešto da radim sad, ne znam. Dobro, kako vidiš sebe u budućnosti, šta bi željela kakvu karijeru, pa recimo skopčani sa nekim ličnim željima, privatnim životom? Ne znam. <laughs> ne volim da planiram uh, budućnost previše. Volim da me život nosi i da u skladu sa tim kako se tom trenutku osjećam, da donosim svoje odluke. Trenutno što vidim u nekoj magli budućnosti, što mogu da vidim, ovaj, jeste svakako taj završetak mastera i uh, koncert uh, krajem decembra u Guarneriusu i kasnije, nadam se, nizi još nekih koncerata. To je nešto je to što mi je sada na čemu mi je sada fokus, a za kasnije ćemo vidjeti kako i šta. To ne bih, ne bih planirala mnogo napred. Dobro, želim ti mnogo uspeha u svemu tobi, da te čujemo negdje i kod nas, da bude prilike. Da, i uslova. Da, ja jako volim ovu opštinu i jako volim Staro Pazovo generalno kao grad i nastupala sam kad sam bila jako mala, ali to su bile uvek neke organizacije, da kažem, onako na polju, letnja pozornica, električni klavir, ništa previš ozbiljno, ali ako se to jednog dana stvore uslova, ja bih zaista bila jako srećna da odsirom neki koncert m, u svojoj opštini. Dobro, čekamo te. Hvala. Ti. <laughs> Hvala.